imaginarnog prijatelja, recimo moju starletu iz Francuske koja mora pokazati kako to biti šik. Ili moju zločistu tetu profesoricu iz srednje škole. Hoćeš da te spenka? Dakle, to će biti prva igra za večeras. Druga igra je sveopće poznate karaoke. Kara nešto. Dakle, baš zadatak je prijaviti se ovdje sa pjesmom ko će ju pjevat i što će pjevat točno. A nakon toga kreće limbo gdje će se pokazati koji je briljantinec ili briljantinka najljubaviji. To se može najniže sakriti. I pošto vidim da dečki vole plesat, onda ćemo im staviti jedan Dirty Dancing za kraj. Sve to plesanje, ej! I gdje će svaki od ovih momaka morat odabrati jednu od vas sretnih dama i pokazat kak se to pleše na 70. i 80. To je bilo to od mene večeras, želim vam dobru zabavu, ostavljam vas sa vašim lijepim damama, da vas vode kroz ostatak večeri i molim da se ovi koji će predstavljati, pjevati i ostalo pripreme.